Međutim, usprkos svim tim nedaćama, Rijeka nastoji i dalje funkcionirati kao europska prijestolnica kulture. Dobili ste Baltazar grad. Dobili smo. Jučer je svečano otvoren za novinare i uzvanike, a danas i za posjetitelje. Zove se izložba 51.000 Baltazar grad. To je kao poštanska adresa, jedna sjajna izložba u Muzeju moderne i suvremene umjetnosti. I to je u okviru programskog pravca Dječja kuća. Inače, pokraj Muzeja moderne i suvremene umjetnosti se i gradi baš Dječja kuća, jedan potpuno izdvojeni objekt. Biće to veličanstveni, jedinstveni projekt u ovom dijelu Europe, kako ste to voli reći, ali doista jedan prostor gdje se djeca mogu i kulturno uzdizati. Pogledajmo priču o Baltazaru. Baltazar. Evo nas 50 godina unazad, zapravo izvan vremena, svijet kojeg su zamislili Zlatko Grgić, Zlatko Bourek i ostala sjajna ekipa Zagrebačke škole crtanog filma. Je li ovo izložba za djecu ili za veliku djecu kao što ste vi? Pa i za veliku i za malu djecu svakako. Jel vas vraća u djetinjstvo? Naravno, da. Svakako. Uz, ne znam, možda još neke druge crtane, to je nešto što nam je obilježilo u djetinjstvu, barem meni koja sam rođena u 80-ima. Šta ti se čini? Jesu li se tata i mama zabavljali u njihovo doba dok su bili kao ti primjerice? Kako su... Ja mislim da da. Jer moja mama je rođena ne znam kada, ali njima se sviđalo ovo. A taj grad, Baltazar grad, u stvari je Rijeka sa svojim malim ljudima i velikim problemima. Baltazar i njegov čudesni stroj sve rješavaju. Baltazar poštuje sve ljude, uvažavanje, rješavanje problema nenasilno i ono što nam je posebno bitno danas, povjerenje u znanost. On je profesor, dakle, kod njega nema fake newsa, nema sličnih stvari, on rješava probleme uz pomoć znanosti i nenasilja. Zato je Crtić obišao cijeli svijet, izvozni proizvod s dušom i talentom. U Švedskoj su ga primjerice prikazivali i zatvorenicima. Možda je nekome doista pomogao. A tko je Baltazar bio u Rijeci? Pozdrav svima! Gle, pa to je Mario Kovač, naš poznati dramaturg, kazališni redatelj i Baltazar u krajnjoj liniji. I on je jedno dijete kao i svi mi, jel tako? Čitav život. Kažu da za znanost najvažnije je nikada ne ugasiti dijete u sebi. Baltazar je dio EPK, programskog pravca Dječja kuća. Sada u MMSU, no bit će smještena u susjednoj zgradi kompleksa. Jedinstvena u regiji, kažu, bit će to studio, kina, radionice, dječja knjižnica, predstave. Želimo zapravo familijarizirati djecu i roditelje sa prostorima kulture i umjetnosti. Želimo da djeca koja odrastu u Rijeci i koja će imati dječju kuću prilike koristiti zapravo budu graditelji bolje budućnosti u kojoj želimo živjeti. Za sada smo u neizvjesnoj sadašnjosti, u zemlji gdje su nerijetko i odrasli djeca, i to zločesta djeca. Ranko Stojanac, N1, Rijeka. A što može Baltazar pomoći uopće Rijeci i primjerice Europskoj predstavnici kulturi, EPK? S nama je Irena Kregar-Šegota, direktorica tvrtke. Evo, sjećamo se ono u februaru, odnosno veljači, prekrasno je krenula ta manifestacija, cijela godina, a onda lockdown, zatvaranje, depresija i sada, je li pomalo kao da se diže glava iz te depresije, iz tog blata? Da, pa točno, ne samo da se glava digla, nego ja bih rekla da smo imali od lockdowna jedan izniman period, iznimno uspješan period. Do danas je održano preko 400 programa koje je vidjelo preko 50.000 ljudi. Rekla bih u kontekstu i usporedbi sa drugim europskim predstavnicima kulture, prije svega sa Golvejom, a zatim i u cijelom kontekstu zbivanja, drugih kulturnih zbivanja u Hrvatskoj i u Europi općenito, mislim da smo napravili uspješan program. To vi kažete, no mnogi su bili kivni, pogotovo na bivšu direktoricu Eminu Višnić, da se nije dobro komuniciralo, da se za vrijeme lockdowna sve zatvorilo, kao da nikad ovdje nije bilo EPK
Definitivno je nastala jedna stanka, jedno nesnalaženje, međutim, kao što sam rekla, već od lipnja mi smo vrlo brzo preprogramirali i odlučili što je ono što se treba dogoditi u Rijeci do kraja godine. Znači, akcent smo stavili kako na programe koji ostaju kao trajno nasljeđe Europske prijestolnice kulture, bilo materijalno, bilo u obliku novih festivala, novih programa. Stavili smo također naglasak na lokalnu scenu koja je maksimalno bila angažirana ovo ljeto i kao što sam rekla, dogodili su se brojni programi. Ali financijski definitivno se itekako izgubilo. Sjećamo se onih najava da će 4 milijuna posjetitelja posjetiti Rijeku tijekom EPK. To je istina, naravno. Programski velik broj programa se održao, naravno da je izostao ovaj ekonomski učinak koji prije svega treba biti kroz posjetitelje, kroz potrošnju u Rijeci. Evo, reći ću za usporedbu, prva 2 mjeseca potrošnja je bila u riječkim restoranima, hotelima dupla u odnosu na 2019. godinu. Taj trend se sigurno trebao nastaviti, nažalost dogodilo se što se dogodilo. Naravno, naglasak je sad bio na domaće posjetitelje, ali ja vjerujem da Rijeka privlači atraktivnost kao grad i sa svojim programima i sa brojnim atrakcijama koje ostaju može ponoviti i nastaviti i nakon 2020. godine. Da, postoje naznake da bi se to nastavilo i nakon veljače 2021. To je prije svega inicijativa Europske komisije, ona je sada na odlučivanju u Europskom parlamentu. Najvjerojatnije će biti odlučeno da Rijeka i Golvaj svoju titulu nose do konca travnja 2021. godine, a dok Novi Sad se prebacio u 2021. Temišvara čak u 2023. Dakle, mi bismo iduće godine bili jedine europske prijestolnice kulture. To produljenje naravno ima prije svega jedan simbolični značaj, a mi ćemo nastojati i nešto od programa naravno napraviti iduće godine. Koliko vam je novca ostalo uopće? Pa budžet za ovu godinu je naravno reduciran i to gotovo za velikih 40%. To je prije svega bila i posljedica jednog domino efekta cijelog pada ekonomskog i u gospodarskom sektoru svih budžeta nacionalnih, lokalnih, županijskih. Tako da za ovu godinu mi smo s tim budžetom i napravit ćemo do kraja godine puno, a sada je naravno u tijeku su izrada proračuna za iduću godinu, vidjet ćemo koliko će sredstava biti na raspolaganju Rijeci. Ali ne može se reći da niste izazvali zanimanje i medija i javnosti. Čim se postavila ona crvena zvijezda, odmah su buknuli komentari i neprijatelji se javili i prijatelji. Pa radi se o jednom suvremenom umjetničkom programu koji je bio planiran u programu Europske prijestolnice kulture od početka. To je rad koji u sebi naravno spominje individualne sudbine ljudi koji su poginuli tijekom Drugog svjetskog rata za oslobođenje Rijeke i rad koji je postavljen na datum koji je vrlo značajan u povijesti Rijeke. Naravno, izazvao je kontroverze. Po meni to samo pokazuje da našem društvu još da je vrlo ranjivo, da treba jako puno dijaloga. Ja vjerujem da kultura i umjetnost mogu pomoći sada i u buduće u tim dijalozima. No činjenica jest da hrvatska vlada se možda drugačije postavila od tog trenutka. Kažu izvori da nakon postavljanja zvijezde da su neki veliki sponzori otkazali. Pa gledajte, mi razgovaramo sa nizom sponzora. Sponzori otkazuju iz različitih razloga, najčešće navode naravno tešku ekonomsku situaciju. Ne znam koji su njihovi razlozi. Meni je drago da su se neki veliki sponzori vezali na primjer u izložbu Baltazar gradi, da su prepoznali to kao značajan program i kao nešto što im donosi i njima korist. I na kraju, ovo je velika izložba Baltazar grad, pozvali ste i ministricu, međutim ona nije došla. Da, ministrici kao i nekim drugim predstavnicama ministarstva je upućen poziv, ministrica se ispričala odmah, bio je predstavnik Ministarstva kulture. Evo. Aha, i to je to. Tako je. Hvala lijepo. Eto, ministrica nije došla, je li namjerno, je li stvarno bila spriječena, ne znam, ostavljam vama na razmišljanje. Domagoj? Međutim, usprkos tome, čini mi se da neće manjkati interesa za ovu izložbu. Hvala ti, Ranko. Naš Ranko Stojanac javio se sa još jednog projekta Europske prijestolnice kulture.